Dame i gospodo, uputila sam glavnoj državnoj odvjetnici Zlati Hrvoj Šipek dopunu kaznene prijave protiv Vladimira Šeksa i Mladena Bajića, koje sam prijavila 3. studenog 2023. godine. Primila sam naime od osoba iz Hrvatskog državnog aparata fotografiju koja dodatno dokazuje da su Vladimir Šeks i Mladen Bajić ne samo kršili Ustav, već da je Vladimir Šeks kao predsjednik Hrvatskoga sabora i operativno organizirao i instruirao svjedoke u procesu Branimiru Glavašu. Ovdje odmah na početku želim reći da je ovaj slučaj odgovor svim hrvatskim građanima zašto su im plaće niske, a cijene abnormalno visoke. Zašto nemamo dovoljno vrtićkih mjesta? Zašto nemamo adekvatne dječje doplatke? Zašto nam je bakalar duplo skuplji nego u drugim europskim državama, a jodojke kupujemo po bolesno visokim cijenama? Izvorište svih deformacija u Hrvatskoj jesu ovisno pravosuđe i korumpirani dužnosnici. Jer ovaj slučaj svjedoči da je glavni državni odvjetnik puki izvršitelj društveno-političkih moćnika. A jasno je da u toj situaciji zakon i pravda ne znače ništa. Država u kojoj političar piše kaznene prijave, a državni odvjetnik ih provodi, nije uređena država, već je pravna močvara. U pravnoj močvari znanje, marljivost i poštenje nemaju nikakvu vrijednost, jer u pravnoj močvari vrijedi zakon jačega. A zakon jačega posljedično stvara društvenu nepravdu i nanosi štetu širokim slojevima građana, a stvara korist samo moćnicima. Dakle, na fotografiji koja vam je dostavljena nalaze se Vladimir Šeks i Krunoslav Fehir, osoba koju je Mladen Bajić proglasio krunskim svjedokom u slučaju montiranog procesa protiv Glavaša. Ova fotografija svjedoči da su Šeks i Fehir konstantno lagali, tvrdeći da se međusobno ne poznaju. A ta fotografija ne svjedoči samo tomu da su se Šeks i Fehir poznavali. Štoviše, oni su provodili slobodno vrijeme skupa. Fotografija dokazuje da je predsjednik Hrvatskoga sabora izravno utjecao i operativno usmjeravao proces protiv Branimira Glavaša, što jest protuzakonito, što jest utjecaj na pravosuđe i naravno što jest teško kršenje Ustava i ugovora o Europskoj uniji. Ova fotografija je krunski dokaz Šeksovog narušavanja ustavnog poretka. A kad se uzmu sljedeće činjenice, onda uopće nema dvojbe da su Šeks i Bajić počinili teška kaznena djela. Dakle, Ivan Jarnjak jest potvrdio da je Šeks pisao kaznenu prijavu protiv Glavaša. Josip Sesar, bivši tajnik Hrvatskoga sabora, na sudu je pod prisegom rekao kako su Ivo Sanader, tadašnji premijer, i Mladen Bajić, tadašnji glavni državni odvjetnik, došli Vladimiru Šeksu i da mu je Bajić predao materijal za koji je bilo jasno da je riječ o kaznenom progonu Glavaša. Nadalje, poduzetnik Ante Gucić također je na sudu pod prisegom posvjedočio da je Vladimiru Šeksu, kao predsjedniku Hrvatskoga sabora, u kasnim noćnim satima dolazio Vladimir Faber, u to vrijeme načelnik Osječke policije, dostavljajući mu informacije o progonu Glavaša. Isto tako je novinar Ivica Šola pred sudom i pod prisegom posvjedočio da mu je Luka Bebić opisao kako se tada na predsjedništvu HDZ-a raspravljalo o kaznenom progonu protiv Glavaša, a da je pred nekolicinom ljudi Šeks izjavio: ja sam sve dogovorio s Bajićem. Temeljna europska vrijednost jest neovisnost pravosuđa. Na temelju opisanih činjenica konstatiram da je u Hrvatskoj više od 10 godina državni odvjetnik bio osoba koja je kršila Ustav i zakone, montirala kaznene procese i, ono što je jako bitno, sprječavala borbu protiv korupcije. Jer upravo za vrijeme Mladena Bajića korupcija je razorila sve pravne i demokratske okvire u Hrvatskoj. Nasljednici Mladena Bajića, Dinko Cvitan i današnja glavna državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek, jesu idejno pravni klonovi navedenog Mladena Bajića. Dame i gospodo, svi hrvatski problemi i sva društvena nepravda imaju uzročnik u ovisnom i korumpiranom pravosuđu. Jer tamo gdje se ne primjenjuje zakon, primjenjuje se zakon jačega. A zakon jačega je otrov za gospodarstvo, za demokraciju i za društvenu pravdu. Jer ako je Mladen Bajić slijedio upute Vladimira Šeksa da montira proces Branimiru Glavašu, a to je s ovim dokazima nedvojbeno, onda je Bajić stavljao u ladicu lopovluke ili montirao nekome kazneni proces kako bi ga izbacio iz gospodarskog ili političkog života.
Očekujem od glavne državne odvjetnice da podhitno utvrdi činjenice po ovoj prijavi. Ali i najavljujem gospođi Hrvoj Šipek da u ovom predmetu neću prestati djelovati, jer ovaj predmet jest prijelomni slučaj za vladavinu prava u Hrvatskoj. Hrvatska javnost ovom fotografijom i prethodno navedenim dokazima svjedoči da pravosudni dužnosnici zbog svog komfora, svoje korumpiranosti, ucjenjivosti ili drugih razloga rade protivno zakonu i protiv hrvatskih građana. I upravo iz tih razloga svi demokratski misleći ljudi u Hrvatskoj moraju stati u obranu prava i pravednosti, hrvatskog ustava i temeljnih europskih vrijednosti. Svi mi, kojima je pravednost i jednakost na srcu, moramo zahtijevati da se ovaj slučaj do kraja rasvijetli i da na ovom slučaju pobjede vladavina prava i europske vrijednosti, te da zaustavimo lopovluk te isušimo pravnu močvaru. Nema napretka u Hrvatskoj, niti ga može biti, s pravosuđem koje je ucijenjeno, korumpirano ili politički dirigirano. Zato se na navedenom slučaju moramo izboriti da svatko u Hrvatskoj bude jednak pred zakonom, ali i da svatko odgovara za svoja djela. Šeks i Bajić kršili su Ustav i hrvatske te europske zakone i zbog toga moraju odgovarati te biti sankcionirani. Hvala vam lijepa.